5 rečenica. Prva, da je Uljanik bez premca naše najuspješnije brodogradilište. Prkosi svim nedaćama i problemima s kojima kubure hrvatska brodogradilišta. To je samo znak da spoj znanja, iskustva, tradicije i dobrog vodstva Uljanika i 2800 vrijednih djelatnika i u ovim vremenima može demonstrirati jedan odgovoran odnos i demonstrirati istinu da u Hrvatskoj brodogradilište i brodogradnja ima šansu. U hrvatskim brodogradilištima radi nešto više od 11.000 ljudi, 6.000 kooperanata, plus 2.000 pravnih subjekata sa još 20.000 djelatnika. To znači direktno i indirektno u Hrvatskoj brodogradnje živi 40.000 ljudi. Dosadašnji sustav privatizacije brodogradilišta se nije pokazao dobrim. Oni koji su htjeli kupiti brodogradilišta nisu bili na tragu revitalizacije tih brodogradilišta, nego su bili zainteresirani ili uski morski pojas ili za zemljišta. Očito će vlada sa hrvatskim bankama morati podvući crtu i promijeniti uvjete natječaja, doći do pravih igrača koji će poštivati hrvatsku tradiciju, hrvatsko znanje, hrvatske prednosti, pa i zemljopisni položaj, kao što ovdje to ljudi rade u Uljaniku, i da dođemo do konačnog rješenja i riješimo sudbinu 40.000 ljudi uposlenih, što direktno 11.000 uposlenih, a 40.000 direktno i indirektno žive od brodogradilišta.